moj desno. Ja ću, ej. Evo ga, okay. Glasnije, zbog maske i vjetra. Može. Hvala lijepa. Ja mogu krenuti da bi vidjeti. Nalazimo se u izvanrednom stanju. Ovo što sam vidio danas sada u bolnici je izuzetno potresno. Tamo sam vidio ljude koji se bore za svoj život, a i ove hrabre ljude koji su neki od njih sada iza mene, koji se bore da bi sačuvali živote naših sugrađana. Nije više vrijeme za relativizaciju, za razne interpretacije, nego je vrijeme da svi zajedno budemo odgovorniji da bi spasili one živote koje se još daju spasiti. Zato pozivam sve naše sugrađane i sugrađane grada Splita i građane cijele Hrvatske da budemo svi zajedno odgovorni, da poštujemo mjere koje su se razvile i koje je prihvatio cijeli razvijeni svijet, da bi sačuvali one živote koje se još daju sačuvati. Pozivam isto tako i vladu i stožer da se prošire i za druge političke opcije kako bi svi zajedno postigli konsenzus i tako barem malo vratili povjerenje naših građana. Mislim da je vrijeme da se svi odreknemo jednog dijela svoga komoditeta za viši cilj da bi spasili još od onih života što se još mogu spasiti. Na odjelu sam vidio jednu mladu osobu, 98. godište, koja se bori za svoj život. Ovi hrabri ljudi koji se bore, doktori koji se bore, liječnici, medicinske sestre i tehničke osobe koje se bore za život su istinski heroji. Kao što svim liječnicima poklanjamo povjerenje u svakodnevnom životu, imamo sada povjerenje u njih. Slušajmo njihove preporuke, ono što nam oni kažu, i apeliram na sve građane da budemo odgovorni, da poštujemo sve mjere, jer još ima nade i šanse da se ipak ne dogode najgori scenar. Hvala na pažnju. I malo bliže, ako možete. Malo bliže, dakle, Klančić, docent primarij Bogdan Klančić, klinika za anesteziologiju, reanimatologiju, intenzivno liječenje, kliničko bolnice u Splitu. Kao što je gospodin gradonačelnik rekao, vrijeme je da svi naši sugrađani, svi naši sunarodnjaci državne Republike Hrvatske počnu odgovorno ponašati. Dakle, nosi masku u zatvorenom prostoru, izbjegavanje socijalne distance, dezinfekcija ruku i iznad svega cijepljenje. Cijepljenje je najveći doseg medicine i cijepljenje je spasilo više života od iti jednog terapijskog postupka u suvremenoj medicini. Ljudi misle, ljudi vjeruju razno raznim teorijama zavjere ili ne znam čemu. To su sve gluposti. Kogod ne vjeruje, može doći ovdje iza nas, meni s desne strane, može doći u bolnicu na Križinama, u Klinički bolnički centar Split, u prizemlju, dakle čitavo prizemlje je pretvoreno u jedinicu intenzivnog liječenja, čitav drugi kat je pretvoren u jedinicu intenzivnog liječenja. To nisu nikakve tlapnje, to nisu nikakve bajke, to nisu nikakve laži. Svaki dan u Republici Hrvatskoj umre 40, 50, 60 ljudi. Umre ih više nego što ih je poginulo za vrijeme Domovinskog rata. Svi se busamo u nekako svoje domoljublje, u nekako svoje hrvatstvo, hvatamo se za lijevu stranu prsiju kad svira himna, a ponašamo se neodgovorno. Ja se prvi ponašam neodgovorno, a puno se odgovornije ponašam nego najveća većina naših sugrađana. Dakle, apsolutno je vrijeme pokušati spasiti ono što se spasiti da. Hvala. Malo bliže. Profesor Ivić, kakva je danas situacija i kako komentirate neki dan prosim? Kakva je danas situacija? Dakle, situacija je danas kao što je već proteklih 10 dana. Uvijek jednaka. Ja moram priznati da mi se više gadi izgovarati brojke, sve se pretvorilo u bezlične brojke, a radi sa ljudskim životima, ljudima sa imenima, prezimenima, sa obiteljima, koje mi svakodnevno moramo krenuti na tome kako bi mogao te prosvjednike komentirati. Neka dođu ovdje i neka objašnjavaju obitelji, oni koji su preminuli, koji odlaze na groblja u crnim vrećama ili imenim sanducima, da je to tako baš trebalo biti.
a mi jako dobro znamo da to tako nije trebalo biti. Dakle, od 1.6. do dana današnjega 80% ljudi koji su umrli nisu trebali umrijeti. To je jedina istina. A sve drugo su tlapnje, glumljenje demokracije koja nije ništa nego jedna teška neodgovornost. Ništa više to. I neću ponavljati ništa o mjerama, neću ponavljati ništa o cijepljenju. Dakle, su ovo gole, ružne činjenice koje, ako se ne trgnemo, ako ne udremo šakom u stol, nastavit će se umirati jednako kao što je bilo do sada. S obzirom na cijelu situaciju, možete li reći što očekujete do kraja ovog tjedna? Ja se nadam kako je ovih desetak dana situacija uravnotežena što se tiče priliva bolesnika, da će ona takva i ostati, a bilo bi predivno da počne padati. Međutim, kad vidite kako se ljudi ponašaju, kako se okupljaju, dakle mi imamo 30.000 ljudi na stadionu, imamo tamo 20.000 ljudi na trgu, imamo kafiće u kojima niko ništa ne nosi, dakle kao da ne postoji ovo što postoji, ne mogu biti optimista da će baš neko lako poći padati. Je li vrijeme za strože mjere? Naravno, mislim, kafića, i, online škole, dakle, sve ono što je više nego, dakle, ja vam ne trebam objašnjavati, vidite što rade zemlje koje su zemlje visoke demokracije, kad im se tako nešto događa. Vrlo stroge protuepidemijske mjere poduzimaju. Ne trebamo mi pametovati, nisam ja puno pametan. Dovoljno kopirati. Jednu klik ovih zadnjih okupljanja, ja znam da je to daleko, tek iduće ljeto u srpnju, ali evo, kako komentirate najavu vraćanja ultra u srpnju? Ja se nadam do tada da će biti puno manje, ali ne čini mi se da će to doći poželjno pogledati. Do tada, mi se ove korone nećemo riješiti. Svi koji znaju kako je izgledala epidemija gripe, jeli, čitali ste, španjolske gripe koja je 4 godine trajala, koja je ubila 50 milijuna ljudi, ovaj virus pokazuje zapravo sposobnost za isti scenarij. 2 godine, ja mislim da su dovoljne, da to svima bude jasno. S obzirom na nedostatak dijela medicinskog osoblja, kako se snalazite u ovom situaciji? Snalazimo se tako da krvarimo, da se mučimo, da radimo preko vremena više nego iko na kugli zemaljskoj. To je jedini način, znači ne postoji novi ljudi, nego samo postoji još raditi. Može li neka ispomoć doći? Ne možemo mi ispomoći, mislim kad ne postoji osoblje. Znači, mi ne govorimo o ljudima koji kopaju kanale, nego o ljudima koji zarade stručni posao, njih treba školovati. To se ne može postići u par mjeseci. Što je sa hladnim pogonom? Što je ukinuto do sada? Pa ja ne bih sad govorio o detaljima, ja se bavim organizacijom ovoga, ali da, hladni pogon, posebno kirurški ukinut, to je kolateralna šteta. Recimo, kakve su operacije? Možemo da ćete juli, eto. Dojte blizu to rada. Evo ga. Profesore Meštović, kakva je organizacija? Ja najprije nemam nešto posebno dodati ovome što su rekli kolege i rekli su sve što je trebalo, a ja vas lijepo molim još jednom da obratite pozornost na osobe koje se nalaze iza nas u zadnjem redu, koje se nas žele prikazivati. To su medicinske sestre, liječnici koji redovito rade u ovom odjelu za intenzivno liječenje. I to su ljudi koji 2 godine nose najteže breme koje možda čovjek može zamisliti. Evo ga, još jednom moram izraziti zahvalnost medicinskim sestrama, doktorima, tehničarima, svem osoblju, zdravstvenom i nezdravstvenom, i mogu reći da sam ponosan da sam njihov ravnatelj. Služba je u ovim okolnostima organizirana najbolje moguće. Mi smo zaista znatno reducirali, ne posve ukinuli hladni pogon kirurški, nego svakog dana pratimo koliki je broj naših djelatnika koji mogu raditi, pa se prema tome organizira i naš kirurški program. Dakle, on je znatno smanjen. Kao što smo bili rekli da će biti samo hladni pogon, međutim, zbog izvanrednog rada osoblja naših doktora, medicinskih sestara, tehničara koji rade prekovremeno, samo da ne bi taj nedostatak onog rada kojeg redovito moramo obaviti da bi ga bilo što manje, jer jednog dana ćemo to morati raditi, a mnogi naši pacijenti ne mogu čekati, prema tome nikad taj naš operacijski program nije ukinut do kraja. Naravno da svi
akutni bolesnici, svima onima kojima treba hitno liječenje, onkološki bolesnici, taj program se odvija redovno. U kojoj mjeri je ukinut ovaj kirurški program? Kaže vam, teško je to procijeniti, ali nije u tolikoj velikoj mjeri kao što smo u početku mislili da će morati biti. Mi njega u velikoj mjeri uspijevamo još uvijek održavati. Ali kažem zbog toga, jer naši djelatnici, doktori, sestre, tehničari rade znatno iznad standarda. I to tako traje već skoro 2 godine. Je li morao biti ukinuti veliki broj pregleda ovih redovnih ambulantama? Ipak je manji broj riječi. Na sreću to nije potrebno. Ambulantni program radi redovito, tako da tu neće biti veći zaostanak. Koliko je posto zauzetost COVID-a djela? Pa mi smo sad zadnjih dana negdje između 75 i 80%. Još uvijek imamo rezervi. Ako bi trebalo, mi ćemo i COVID odio činiti, nije to sporno. Imamo mi planove i za veći broj bolesti, kako bi to trebalo. On ne znam dalje na posto. To je isto dobro pitanje. Imamo puno bolesnika koji nakon liječenja na ovom odjelu moraju i dalje biti hospitalizirani. Dakle, to su većinom stariji bolesnici s više kroničnih bolesti i nakon liječenja na ovom odjelu još uvijek borave u bolnici zbog posljedica bolesti COVID-19, ali i zbog drugih kroničnih bolesti od kojih boluju. Prema tome njihovo liječenje onda traje i više. Načelniče, mnogo pitanja. Hvala vam. Čini mi se da je Pula ukinila doček na organizirani doček nove godine. Ništa, sve u redu. U areni. Razmišljate li vi neovisno o mjerama stožera da se nekako reducira ili će se advent organizirati normalno? Mi razmišljamo o tome, za sada planiramo advent i on je inače reduciran i provodit će se posebnim mjerama. Mi smo to i planirali, već prije kad smo planirali. A za ostale mjere ćemo vidjeti kako će se dalje razvijati, mi ćemo uvijek naročito ćemo poštovati mjere koje se donese centralno, a ako bude trebalo, onda ćemo neke mjere postrožiti. Kakav je vaš dojam, ponovo ako možete kazati, onoga što ste vidjeli upravo to? Pa dojam je vrlo, vrlo, vrlo potresan i vrlo dramatičan. To je zaista, mi se zaista nalazimo u izvanrednom stanju i ja sam danas ovdje da pozovem nekako na glas razuma i znanosti isto tako i da dam podršku ovim hrabrim ljudima, liječnicima, sestrama i tehničarima koji se bore za živote naših sugrađana. Zato pozivam opet još jedan put sve ljude, sve građane iz Splita i Hrvatske isto tako, da budemo odgovorni i da poštujemo mjere koje su razvijene i koje poštuju cijeli razvijeni svijet. Imate li možda podatak koliko je do danas u gradu Splitu cijepljenih osoba? Pa nemam taj podatak, ali mislim da je grad Split, znam da je Splitsko-dalmatinska županija generalno biti jedna od najlošijih županija u Hrvatskoj, zaista mislim da to nije dobro. I pozivam i građane, znanost nije, ja sam i znanstvenik i sada sam i političar, i pozivam građane da vjeruje i znanosti i da vjeruje svojim liječnicima, jer inače vjerujete kad odete u bolnicu, kad odete gospod liječnik, da imate povjerenje, imate povjerenje niti sada, slušamo svi zajedno ono što nam pamatimo. Zato da ste vi gradonačelnik, kako se referirali na činjenicu da su neki gradonačelnici se suprotstavili ovim mjerama? Pa mislim da je to od njih neodgovorno, mislim da mi ne smijemo uzimati ni zakone i procedure u svoje ruke, da cijeli razvijeni svijet poštuje mjere, da bi se nalazimo izvanrednom stanju, moguće da će biti te mjere postrožene, ali mislim da je to zaista svi moramo biti puno odgovorni i ja ne podržavam nikoga ko ne poštuje. I rekli ste, bojimo se da ne dođe do najgoreg, što bi po vama bio najgori scenarij? Pa ja ne bih sad spekulirao o najgorim scenarijima, ja zaista mislim da još ima vremena da se procijepimo, da budemo odgovorni, da poštujemo mjere, da se izbjegnu oni najgori scenarij. Sada dolazi Božić, dolazi Nova godina, dolaze vremena kad bi se trebali i u okviru obitelji i više družiti. I mislim da bi bilo dobro da se sada budemo odgovorni, da bi te periode dočekali najbolji. Ako može još jedno pitanje, vaš komentar na Franićeve kritike? Pa nemojte sad jednu učinu. Hoćemo jednu. Ne bi sad o tome sad zaista bilo ovo. Hvala vam.